Treće sretno uplatno mjesto u prvom vanrednom kolu TV Binga izvučeno je u Tuzli, a nagradni fond iznosio je 16.000 konvertibilnih maraka. Kiosk Lutrije Bosne i Hercegovine u ulici Batva BB bio je sretan za Samru Štilić, koja je osvojila glavni dobitak od 1000 konvertibilnih maraka. Kako nam je rekla, ljubav prema TV Bingu prenio je njen djed i na ovom mjestu redovno kupuju svoje bingo listiće. Ovo je najčešće to mjesto, ovdje u Tuzli, u Batvi, to je otprilike nekako tradicija da se ovdje kupi. I eto, donosi nam sreću. Dio dobitka Samra planira podijeliti sa djedom jer je on najuporniji u insistiranju da se svakog petka mora kupiti TV Bingo. Pa djed će definitivno dobiti dio toga, moram počastiti, mislim da nije bilo da nije bilo njegove te navike, ne bi sad bilo ni dobitka. Tako da podijelit ćemo, malo ćemo se počastiti, eto. Samrin SMS donio lijep dobitak vlasnicima 165 žuti bingo listića, koji će između sebe podijeliti 15.000 konvertibilnih maraka. Odnosno za svaki žuti bingo listić kupljen u protekloj sedmici na ovom mjestu, dobit će po 90,90 konvertibilnih maraka. 8. mart nam je sve bliže, a samim tim i finalno izvlačenje dobitnika prvog vanrednog kola, u kojem nas očekuje veliki broj novčanih dobitaka. Nadam se iskreno da će biti još dobitaka i ako i kako moguće najveći, najbolji. Pa najviše bi se možda obradovala godišnjoj bingo plati, svaki mjesec da bude isto. Tražimo još samo jedno sretno uplatno mjesto u ovom serijalu posvećenom prvom vanrednom kolu TV Binga. Nagradni fond iznosit će 21.000 konvertibilnih maraka. Sreća putuje od grada do grada, zato listić kupi već sada. Donesi sreću drugom i sebi, kad već možeš, zašto ne bi?